Ulaganje u kriptovalute je kockanje. Ulaganje u kriptovalute je ovisnost. Slažete li se s tim? Ne slažete li se možda? Napišite mi u komentar što vi mislite o ovome. Ovo je tema o kojoj se ne priča. Ja ne mogu se sjetiti kad sam zadnji put naišao uopće video na ovu temu. Očito se ljudi koji snimaju takva videa kripto sadržaje boje načeti tu temu u strahu da će izgubiti gledatelje, u strahu da će netko se možda osjetiti prozvanim, pa da jednostavno njima padne gledanost, da im se sruši engagement i tako dalje. Međutim, ja mislim da je to jedna jako važna tema koju trebamo otvoriti i mislim da je to jedna jako važna tema s kojom se trebamo baviti i mislim da je ovo jedan dobar trenutak da naćemo tu temu prije nego što kreće eksplozija, prije, prije nego što krene bull run, prije nego što krene FOMO, prije nego što cijene krenu divljati i prije nego što neki novi ljudi koji se zainteresiraju za kripto nalete na krive ljude u krivo vrijeme i upropaste se život, a nažalost život nema reprizu, imamo samo jedan i teško da će mnogi onda dočekati neke nove prilike da spase ono što im je ostalo od života. I zato mislim da je ovo jedna jako važna tema i da ćemo je danas naći. Prije toga samo želim zahvaliti svim članovima koji su mi dali povjerenje, svima koji smo otprilike prije par tjedana krenuli kopati po jednom našem za jako zanimljivom projektu. Evo 512% u ovom trenutku u manje od dva tjedna eksplozija. Tako da želim iskoristiti priliku da čestitam svima. Ubili smo ljudi. Ubili smo znači. U samo dva tjedna 500% eksplozija. A oni koji su duže, oni su prošli i još malo jače. Mi ovaj projekt... Pratimo, koliko? Po mojoj procjeni. Sigurno 5-6 tjedana. I evo već sad je doživio eksploziju, ali s tim ćemo se baviti večeras u 9 sati. I poziv svima vama koji niste članovi, imamo u 7 sati večeras jedan jako dobar stream sa vijestima, s novostima. Tako da zapratite i to puno će mi značiti. Vi ste na kanalu Kripto Tema, ako niste subscriber, opalite jedan subscribe. U komentar dolje napišite što mislite o ovoj temi koju ću sad obrađivati. I napišite kriptovalute u komentar, riječ i nekoga ćemo vjerojatno izvući. Neko od vas će to biti, neko će dobiti ovu moju knjigu kripto istraga. Tako da slobodno sad ako gledate ovaj video stavite like, trebate biti subscriber i riječ u komentar kriptovalute, a mi se bacamo na ovu temu. Što me potaknulo na ovu temu? Uh, Jučer je jedna jako zanimljiva situacija se dogodila. Bitcoin je pao, uh, pao, ono, pao je za, za par sto dolara, uh, dotakao je opet tu neku granicu oko 30.000 dolara i tad je krenula priča, Bitcoin se vraća opet natrag na 25-26.000 dolara, javila se ekipa, krenula ekipa to šortati i tako dalje, Bitcoin se vrati opet natrag na 30.300, 30.400 i gledam sada, stotine miliona dolara su ljudi izgubili. I ja želim naći ovu temu na način, kad nastupa ovisnost u kriptovalutama, kad nastupa problem i tako dalje, kako ljudi pristupaju cijelo ovoj priči? Da li je ovo zaista kazino ili je ovo nešto realno, nešto što ljudi istražuju, kopaju, ulažu u prave projekte i zarađuju ozbiljan novac? Ja bih rekao i jedno i drugo. Kada je kladionica, kada je kockarnica po mom mišljenju, a kada je ovo drugo? Ajmo prvo na ovo drugo. Ajmo prvo na ovo drugo. Na primjeru, evo recimo ovog projekta, on mi je sad ovdje služi samo kao primjer i tako dalje. Mi smo pronašli projekt, vidjeli smo da taj projekt u ranoj fazi smo ga otkrili, vidjeli smo da ima neku budućnost, vidjeli smo da ima neku primjenu, u kripto se to kaže utility, ima neki utility i tako dalje, da bi ga kripto zajednica mogla prihvatiti u budućnosti, zato jer ima sve ono što treba da zaživi u budućnosti. Mi smo rekli, ok, kupujemo taj projekt, strpit ćemo se neko vrijeme, kad zaživi priča, kad se implementira sve što misle, očekujemo neki rast, kad se dogodi rast ćemo prodati, zaradili smo neke novce i tako dalje. Imamo primjer na onom projektu Hello koji smo spominjali ovdje na kanalu. Ljudi spremaju show, ljudi spremaju jednu emisiju, drugu emisiju, prave igricu, prave, znači imaju studio u kojem će se te, sve to snimati. Ušli su u NFT priču i mi smo sve to procijenili. Ovo je neki dobar projekt, ovo ima neki svoj utility. Ovo bi moglo zaživjeti u budućnosti, ajmo mi investirati prije svih, ajmo kupiti dok još niko živ ne zna za ovaj projekt. Evo sada u ovom trenutku, mnogi su i dva i po puta gore, a projekt tek kreće. I sad će mnogi odlučiti prodat, uzet profite i tako dalje. Da li se tu radi o ovisnosti ljudi? Ja mislim da ne radi. To je neko moje mišljenje. Doćemo i do ovisnosti. Međutim, da li je ovisnost istraživati budućnost, istraživati gdje ovaj svijet ide. Vidjeti da sve živo prelazi na blockchain tehnologiju, vidjeti da su se tu pojavile kriptovalute, da mnogi projekti koji imaju svoj token imaju utility, imaju svrhu, imaju nešto što donosi uvećanu vrijednost ove budućnosti u kojoj ćemo mi živjeti i mi kažemo idemo mi uložiti novac u projekt idemo uložiti novac u njihov token, jer naša pretpostavka je da će mu cijena rasti u budućnosti ako se neke stvari poslože na tržištu kako bi se možda trebale posložiti. I onda tu imamo veliki izazov. 22 tisuće projekata je u svijetu u ovom trenutku po kojim geku, možda ih ima i više. 20 tisuća po kojem market kapu, tako nešto. 90% njih neće uspjeti. U top 100 možda njih pola će propast. Kako nanjušiti projekt, kako ga osjetiti, kako vidjeti da to zaista nešto ima svrhu. Evo mi smo sad jedan projekt, isto, neću, neću ga sad imenovati, sklopili su ugovor sa Amazonom, Amazon na, znači je najveća trgovina na svijetu, idu, idu u neku realizaciju i tako dalje. U početcima cijena je tu negdje dolje gdje mi očekujemo da bi se nešto događati. Mi očekujemo realno da bi se nešto tu trebalo događati, da ide prema gore. Svačate? Jer projekt je opipljiv. Vidimo ko su, ko su ti ljudi, što rade. Uh, koji je njihov projekt, s kim su napravili partnerstva, u kojem pravcu idu, kužite. I mi tu nešto je onda i, i opipljivo očekujemo. Ja ne smatram da je to ovisnost, da je to kocka. Mislim da je to jednaka stvar kao da vi istražujete na burzi uh, neke dionice, kupujete, prodajete i tako dalje. Jedan od najjačih ljudi recimo u Hrvatskoj kad je burza u pitanju, kad je ulaganje u dionice u pitanju, Bakić na primjer i tako, pa nisu to kockari, to su ljudi koji su unutra s glavom. Čovjek koji kupi dionica Facebooka, nije on kockar, Svaćate? Nije on ovisnik. Međutim, ajmo ovu drugu priču u kriptu, ona koja vas zanima. Neko moje mišljenje. Kad nastupa ovisnost, kad nastupa bolest, kad nastupaju veliki problemi. Znate kad? Ovi ljudi jučer koji su šortali Bitcoin, ovi ljudi jučer koji su se kladili da će Bitcoin nastaviti padat na 30 tisuća, a Bitcoin nastavio rast, oni su svi poginuli. Stotine miliona dolara su izgubili. Kako ti ljudi mogu vratiti svoje gubitke? Znate kako? Trebaju otići u banku, trebaju prodati kuću, trebaju založiti auto, trebaju prodati od bake zlatni nakit i tako dalje i opet ići all in sa tisućama, stotinama, desetcima, tisuća, milijunima dolara, nemam pojma koliko i opet se nadati da će oni pogoditi da li će ići gore, da li će ići dolje. Ovisnost nastupa kada ljudi koji imaju taj nagon u sebi da žele odmah, žele brzo, žele preko noći obogatiti se na ovom kripto svijetu, odu na internet, Pogledaju tamo neke loše savjetnike, loše ljude koji se brandiraju kao trejderi nalete na ljude koji stavljaju e, zlatne zlatne satove, zlatne lančiće, zlatne e, naušnice, najskuplju robu na svijetu, e, slikaju se u iznajmljenim skupim automobilima, putuju po cijelom svijetu, slikaju se u iznajmljenim vilama, slikaju se u hotelima e, od pet zvjezdica, a taj hotel im je dao besplatan smještaj, zato jer oni imaju puno followera, pa eto, ali oni se tamo slikaju, prezentiraju sve to kao svoj veliki uspjeh, Lamborghini, avioni, kamioni i onda neiskusni čovjek Neiskusna osoba, zaposlen za stalno, ima neka primanja, kreditno sposoban, ima svoju curu, zaljubio se, živi neki svoj lagani dream. Može si priuštiti da ode jedan puta godišnje sa Ryanairom negdje, da, da otputuje u Veneciju, tri dana i tako dalje, poželi više. I on naleti na takvoga edukatora, na takvog duhovnog vođu i on kaže, gledaj čovječe, ovaj je sve to zaradio sa tradanjem, pa mogu to i ja. I onda kupi njegov kurs, plati ga par stotina dolara itd. i tako i, dalje i jednostavno. Taj čovjek to nije zaradio trejdanjem. Ti ljudi to ne zarađuju trejdanjem. Znači oni su to sve fake, ali Fake it till make it jedna od najjačih izreka na svijetu. I sad dolazimo do trenutka kada neiskusni ljudi vide ako može on, mogu to i ja. I zagrizu, kupe taj loš. Kupe taj loš kurs, kupe tu lošu edukaciju, kupe nešto negdje zagrizu i jednostavno kažu idem ja sad to sam, ja to mogu. Za početak stavi par sto dolara prođe, ne prođe, osjeti adrenalin kao u kockarnici, onda uh, uh, ode u minus, banka mu daje minus, nakon minusa je sljedeći korak revolving kartica, pa ispegla revolving karticu, onda ide u nenamjenski kredit jer računa stavit ću 10.000 dolara, sad ću ja opalit short, opalit ću long i tako dalje, puta pet, puta deset, avioni, kamioni, možda mu jedan puta prođe, možda mu i drugi puta prođe, to je još opasnija situacija, jer ima krivi mindset, ušao je sa krivim mindsetom unutra, Ušao je sa zlatnim satovima, sa zlatnim lancima, želi se slikati u garaži na, naslonjen na svoj Audi, ovako, lagano. Ne zna niko da je taj Audi kupljen uh, ili BMW ili Mercedes ili Lamborghini, da je iznajemljen ren, ili rentan. On misli da je ga ovaj kupio i želi i on tako slikat se u garaži, upaljena svjetla, izgleda opako, separej, zlatni lanci, uh, kurve, kokain, vipovi, daj meni, daj njima i popiti nešto. I ljude to povuče. I kad stavi više, kad je već digao kredit kad je već prodao auto kad je već iskoristio i ženin minus od cure revolving karticu i, i, i onda mu ne prođe kao ovima jučer nije prošao short stotine miliona u minusu kako ćeš se sad izvaditi prijatelju Panika, strah, nervoza, ludilo, pomišljaš na najgore, pomišljaš da opljačkaš nešto, pomišljaš da prodaš i od oca teren koji ti ostavio za tebe i tvoje unuke i tako dalje. Zato jer si ušao u, u začarani krug, ušao si u pakao, ušao si u trejdanje, nespreman. I tu nastaje ovisnost, tu nastaju raspadnute obitelji, tu nastaju raspadnuti brakovi, tu nastaju puknute veze, tu nastaju tumori, tu nastaje stres, tu nastaje pakao od života. I zato sam već upozoravao ovdje na kanalu, nije isto s jedne strane biti trader, a s druge strane biti holder koji kupuje zaista, koji, koji pronalazi projekte, koji pronalazi projekte u ovom kripto svijetu, investira u te projekte dugoročno, vjeruje da će oni napraviti nešto u ovom kripto svijetu, da će postati ta tehnika, tehnologija i to što rade primjenjivo u trenutku kad se uveća vrijednost tome, u trenutku kad se tome uveća vrijednost, ti taj projekt prodaš. Nije isto biti holder ili trader. Znate što su traderi? To su kladioničari, to su ljudi koji danas trebaju uložiti novac i kladiti se. Znači, to nisu ljudi koji ulažu u Bitcoin da bi ga sutra prodali i tako dalje. Traderi su ljudi koji se klade sa svojim novcem. Da li će cijena rast, da li će cijena padati? Svačate, nije isto biti trader ili holder. Ovisnost nastaje u priči gdje se trejda, gdje ljudi imaju loše edukatore, krive edukatore i gdje ljudi misle da su spremni za ovaj svijet nakon samo deset dana što su pogledali neki seminar. I tu nastaje pako, tu padaju tu kleknu i problem nastaje kad ne shvate grešku kad ne svate svoju pogrešku da su oni krivi da su oni nešto krivo napravili nego sa istom tom strategijom idu se vaditi sa novim zaduživanjima sa novim posudbama i tako dalje jedna od najpopularnijih izreka na, ba na balkanu kaže nije majka plakala što je sin išao kockat. majka je plakala zato jer se išao vaditi i to je jedan ozbiljan problem kojem ozbiljno treba doslovno pristupiti mi tu ne pričamo o holderima projekt je išao puta dva, gdje je granica kad treba prodati pa ići na neki drugi projekt. Mi ovdje pričamo o ljudima koji su se navukli na trejdanje, koji su se opasno navukli na trejdanje. Žena i djeca na plaži, ti stojiš na mobitelu cijele dane i pratiš stanje. Došli ljudi na ručak kod tebe doma, ti pratiš stanje, trejdaš. Ljudi ti nešto govore za stolom, ti ih ne čuješ, jednostavno trejdaš po cijele dane. Uh, ludila, nervoza, strah, panika i upropašteni životi. I zato uvijek kažem i moram ponoviti. Ako si holder, prva stvar koju trebaš naučiti je DCA tehnika, dolar cost average tehnika, ja osobno nije financijski savjet, nije kripto savjet, 20% bitcoin, 70% u projekti stop 100 tražim one za koje mislim da će imati neki utility i ono što sam rekao, samo 10% u neke rizičnije projekte. Ali to je tehnika kupi, sačekaj neko vrijeme, prvo tehnika istraži projekte, nađi pravi projekt, uloži, pričeka da se nešto desi i kupi. Ali ni slučajno ići u ovo crtanje onih linija, ovo ono, pa sad kad padne ovdje, on će pasti tu, tu ćemo ga eliminirati, onda će ići gore i mi smo tu, već imamo za Lamborghini. Ljudi, ovo je sklizak teren, poginit ćete. Ja sam puno puta kad me ljudi pitaju ovdje, ja kažem, i to sam već rekao ovdje, ne sramim se toga, želiš biti trader? Želiš biti trader? Spremi se za par važnih koraka. Prvo, izdvoji svaki dan 4 do 5 sati vremena za edukaciju. 4 do 5 sati vremena za edukaciju i sam sa sobom donesi odluku da 6 mjeseci nećeš tredat. Tko je od vas spreman šest mjeseci se educirati svaki dan 4, 5, 6 sati kod recimo kod dr. Kripta ili kod nekih naših stručnjaka koji su zaista etabelirani stručnjaci koji znaju što govore, koji ostvaruju vrhunske rezultate, koji zarađuju opasan novac sa trejdanjem. Ali to nisu ljudi koji putuju po svijetu, slikaju se po vilama, iznajemljenima, avioni i oni. To su ljudi koji su 24 sata dnevno u svom poslu, u svom studiju, u svojim brojevima i oni to žive i prošli su 5, 6, 7, 8 godina već iskustva i danas znaju što rade. I vi od takvih trebate učiti, inače ćete poginuti u ovom svijetu, kripto svijetu, nećete izvući živu glavu. I zato da, slažem se, stojim iza toga, neiskusni ući u trading, prvo će vam stvoriti velike gubitke, onda će vam stvoriti veliku ovisnost iz koje se nećete moći iščupati i onda će iza vas ostaviti doslovno spaljenu zemlju, uništene obitelji, uništene živote. Za mene ista stvar, ako neiskusni idete u trading, ista vam je stvar kao da ste otišli u heroin ili ako ste otišli u kocku, ako ste otišli u bilo koju opasnu ovisnost iz koje nema povratka. I zato ljudi, ako želite tradat, budite jako oprezni koliko ćete se dugo educirati, koliko ćete spremiti uh, vremena svog života da posvetite učenju, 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 učenju i učenju, da vam se ne bi dogodilo da poginete, da postanete ovisnici, a nažalost život nije proba i nema reprizu. A ako ste holder, onda samo pametno, onda samo pametno, Bitcoin je tu kao king, long term, dugoročno, mnogi projekti su tu, 20 i nešto tisuća projekata, tu vam je opet najvažnije da ne poginete, jer ako idete sa sredstvima koji vam trebaju za život, ako idete sa sredstvima koji vam trebaju za vaše dijete, ako, ako idete sa sredstvima da platite auto, stan, kredit, prodali ste zemlju, onda ste opet i tu opasnosti da kleknete. Jer će vam se dogoditi ućete u neki projekt. Ja, jako dobar primjer. U prvom mjesecu mi smo našli u, u odjelu, u dijelu ovoga kanala koji mogu vidjeti samo članovi, mi smo na, to već znate, mi smo našli taj projekt konfluks. Mi smo našli projekt konfluks. Znate? I neki ljudi su u taj projekt ušli sa novcem koji im treba za život. I što se dogodilo nakon 10-15% pada dolje? Znači, znači 10-15% pad dolje, nastao je panic selling. I ljudi su prodali, prihvatili 10% gubitke, nakon toga je projekt otišao puta 8. Puta 8 ljudi. Od prvog mjeseca. Ko će vam dati puta 8 u 40-50 dana? Međutim, ti ljudi nisu isto bili dovoljno educirani i oni su u taj projekt ušli sa novcem koji im treba za život za stan, za ići u dućan, za kupit djetetu jesti, za platiti kredit, za ratu kredita, za stan, za život, za hranu, za frižider napunit. I nakon što je palo 20% nastala je panika i on to mora prodati u panici u strahu jer mu taj novac treba. A da je išao sa onim, da je naučio jedne od glavnih stvari da se u kripto ulazi u takve projekte sa onim što se spreman zaboraviti na neko vrijeme, on bi dočekao svojih puta osam. I onda prihvati gubitak, prihvati poraz i zareda se i u toj tehnici holdera, zareda se 4, 5, 6 takvih poraza i on opet dolazi u to da se mora zaduživati, da mora ići u minuse, da mora dizati kredite, revolving kartice, amerikani kad se sve živo ispegla, onda može pomisliti najgore, a to je da stavi masku pa da ide opljačkat kladionicu ili nešto, razumijete? Znači, treba biti oprezan. I kad je neko u profitu, treba povući okidač i reći prodajem, uz, uzimam profit. Znate, tanka je granica od euforije ko, kad vas povuče pa vi, i, i to je isto ovisnost, kad ste vi na puta pet, stavili ste 1000 dolara, napravili je projekt puta pet i vi nećete prodati. Nećete prodati na puta pet jer ti misliš da će ići u nebo. Mnogi su i tu poginuli, pali izgubili novac i onda opet dolazi ona druga faza nakon što izgubiš novac, ulažeš onaj novac koji još imaš, kad izgubiš i njega, ulažeš ono što se si spreman zaduživati, kad si potrošio to, onda idu kamatari, zaduživanje, banke, prodaja imovine i tako dalje. Tako da, tanka je granica ljudi, od investitora do kockara tanka je granica. Ja vjerujem da ćemo svi ostati na onoj strani gdje smo samo investitori u kriptovalute. Napišite mi u komentar, ovo je jako važno, što vi mislite o ovoj temi? Nekoga od vas ćemo izvući, neko od vas će dobiti knjigu Kripto istraga. Večeras u 7 sati vidimo se u live streamu za sve gledatelje i u 9 sati u live streamu samo za članove.